poštovani čitatelji portala Javnog Ba, nalazimo se u središnjici Hrvatske stranke prava Bosne i Hercegovine ovdje u Mostaru. Povod današnjeg dolaska u stranku prava je naravno sastanak između gospodina Zvonke Jurišića, predsjednika stranke, i gospode iz udruge Zaboravljeni branitelji. Na neki način nastavak serijala njihovih sastanaka s različitim političkim opcijama i političkim predstavnicima. Pa evo, gospodo, možda gospodin Grbavac, za sam početak, da nam vi u uvodu kažete, znači, koju riječ vezano za današnji sastanak sa predstavništvom HSP-a i koliko ste zadovoljni samim razgovorima. Pa evo, mi smo tu došli na razgovore sa predstavništvom HSP-a. Mi smo zadovoljni sa njihovim razmišljanjem, uglavnom za poklapa sa našim željama, sa našim ciljevima. Ljudi su nas korektno i pristojno primili i mi zahvaljujemo. Obećali su nam podršku gdje god mogu, gdje budu mogu pomoći, da im se obratimo šta god nam bude potrebno, da će nam pomoći, da će nam pomoći u svakom trenutku, i da su oni i prije razmišljali o tom, ali da je drago da je neko pokrenio i takvu inicijativu da se osnovi ova udruga. Opet ponavljam svaki put i ponavljat ću, mi nismo nacionalno, vjerski ni stranački orijentirani. I borimo se da ljude koji su bili u ratu, a nisu ništa ostvarili, da to su i ljudi prepoznali svi prije, samo eto što nije došlo do te realizacije, ne znam. Mi smo na tu ideju došli, nas podržavaju i mi im zahvaljujemo i mi ćemo ostati u kontaktu dok god budu nas podržavali, jer mi nećemo skretati sa svoga puta. Evo, gospodine Jurišću, možete nam vi reći gdje konkretno Hrvatska stranka prava može podržati mnoštvo ljudi iz udruge Zaboravljenih branitelja i koji bi to vidovi pomoći na neki način u samom startu bili? Evo, ja moram izraziti zadovoljstvo što sam danas imao prilike se sastati, znači, sa izaslanstvom udruge Zaboravljeni branitelji u Federaciji Bosne i Hercegovine. Što je i sam gospodin Grbavac rekao, znači, to je jedna udruga koja okuplja sve one branitelje koji na bilo kakav način zbog ovog sudjelovanja, znači u Domovinskom ratu, znači u ratu u Bosni i Hercegovini, nisu ostvarili baš nikakva prava. Ove ljude vrijeđa vrlo jako, ja sam iznio danas i svoja razmišljanja što sam pokušao napraviti svoje dobno vrijeme kada sam ja bio predsjednik vlade Županije Zapadno-Hercegovačke, što veliki dio ovih ljudi, nije bitno koliki je broj, nemaju ono osnovno zdravstveno osiguranje. Žalostno je da u Bosni i Hercegovini, da imamo i država, da danas, bez obzira što je zdravstvo stvar županija ili kantona u najvećem dijelu, jednim dijelom i federacije entiteta, onaj što ljudi nemaju ono osnovno zdravstveno osiguranje, a osnovni paket. Kažem, svojedobno, kad sam bio predsjednik vlade u Županiji Zapadnog Hercegovačkog, pokušao sam nešto na tu temu napraviti, međutim, nisam imao dovoljno sluha kad su bili koalicijski partneri oko toga, jer smo tada pokušali na neki način uvesti u taj zdravstveni sustav i odabir pacijenta, znači pravo pacijenta da odabira liječnika gdje će se liječiti. Jer što danas nemamo nigdje u Bosni i Hercegovini, mi smo imali izračun da bi to bilo puno jeftinije, efikasnije i puno bolja zdravstvena usluga nego što je to danas, ili da se došlo tu poziciju da svaki građanin županije može izabrati liječnika kod kojega će se liječiti. To je za nas, znači, materija, radna materija u Hrvatskoj stranci prava. Mi ćemo se u tom slučaju u svakom založiti, bez obzira bili opozicija ili pozicija. Ako budemo pozicija sa bilo kojom od stranaka na bilo kojoj razini, to će biti naš uvjet, znači da ti branitelji, bez obzira, znači da imaju po toj osnovi da mogu ostvariti zdravstveno osiguranje. Druga stvar, danas smo ovdje razmatrali problem ovih ljudi, ova udruga broji veliki broj ljudi, od 4 do 5 tisuća svaki dan, sve veći broj ljudi tih, možemo reći, obespravljenih. Ovdje se proteklo vrijeme mnoge stvari već izdešavale.
i one su činjenica, one su tu, one su i pravno i faktički jeli, život, u životu, prisutno su tu među nama i sad treba na neki način pokušati izmiriti jeli, ovo što se već desilo, jer mi moramo biti svjesni jedne činjenice da je bila jedna prava ekspanzija do policije 2007. godine prijava ljudi oko ostvarivanja prava, pa neki su to ostvarili na potpuno zakonit način, neki su to ostvarili na dvojbenom, jer možda na način koji je u sukobu ili koji nije sukladan zakonu, a zbog toga danas imamo, ne znam ja, i revizije, ali i vlasti koje su bile, da moram reći u to vrijeme, parlamentarna većina, tu prije svega mislim i na SDA i na HDZ, su donijeli nekoliko predizbornih zakona. Znači nekoliko predizbornih zakona. Ja se sjećam, evo, kao zastupnik u državnom parlamentu, da je donesen zakon o umirovljenju vojnika, dočasnika i časnika armije Bosne i Hercegovine, aktualne vojske Bosne, ne armije ratne, nego današnje vojske Bosne i Hercegovine, ne znam, koji imaju 40 godina života, i onda kad su rekli da to ne mogu ostvariti, vi znate, prosvjed ispred institucija Bosne i Hercegovine su bili od nekako 1000 ljudi, takvi bilo od 1100 iz Federacije i na 400 iz Republike Srpske, znači to su pripadnici vojske Bosne i Hercegovine koji nisu mogli ostvariti taj prava, onda mi kolege kažu, kaže, to su bili predizborni zakon. Pa je nešto parcijalno riješeno, pa onda to... Sve više najbolje promijenilo od tog vremena, evo, do danas, bar što se tiče politike, vodeće politike u Federaciji. A da vam kažem, mi imamo danas u Federaciji tako jedno stanje, vrlo nejasno, vrlo konfuzno stanje, da se odluke u vlade donose od sjednice do sjednice, od točke do točke, se pravi većina. U parlamentu više ne znate koja je parlamentarna većina, da li funkcionira na četvorka, očito ne funkcionira, ili je da li je to neka druga parlamentarna većina. Evo vidjet ćete sada da je, kad je pitanje proračun Federacije Bosne i Hercegovine, koji je strašno nepovoljan za sve nas u Federaciji Bosne i Hercegovine, koji je otprilike 970 miliona maraka u minusu, jer, znači, gdje je rashodovna strana se treba pokriti primicima, a ne prihodima, za toliko miliona maraka, više to da će taj proračun podržati i SDP i SDA, koji u vladi, navodno, nisu partneri, a i nisu partneri, navodno, u parlamentu. A vidjet ćete da s toga puta naći na istoj strani. Ali naš ispravan pristup, i podržavat ćemo zakon koji predlaže ova, koja će predložiti ova udruga, a iz razgovora smo vidjeli, znači, da svaki onaj sudionik rata, obzirom i na vrijeme njegova sudioništva u ratu, ima određenu naknadu za sudioništvo u tom ratu. Mislim da je u tom kontekstu da će to biti cilj, ili da će biti na tome zakon, ovaj naglasak na tome, da ima određena prava temeljem toga što je bio sudionik rata. Ne da ljudi moraju tražiti i kupovati medicinsku dokumentaciju, što nije baš i bio rijedak slučaj, pogotovo kupovati medicinsku dokumentaciju, one psihološke, psihijatrijske naravi koji vas ostavaju u red građana drugog ili trećeg reda, što može proizvesti određene konsekvence ako ćemo, ono što kaže, goniti mah na konac pravdu, ili da možete ostati bez raznoraznih dozvola, da ne možete voziti auto, da ne možete posjedovati lovačko naoružanje, da ne možete obavljati mnoge, mnoge stvari temeljem te dokumentacije koja je upitna da li je valjana ili nije. Znači, ljude treba staviti, znači, na pijestal, zajedno, rame uz rame, sa svim onima koji su ostvarili prava, ali na ovaj jedan pravedan i iskren način, jer oni su bili sudionici na prvim linijama, nisu se imali vremena, niti su htjeli se baviti raznoraznim marifetlucima, jeli, zakulisnim igrama da bi ostvarili neka svoja prava. Kažem, bilo ih je takvih veliki broj. To su nametili baš oni ljudi koji nisu bili u Domovinskom ratu, koji su bili vani, pa su novcima eventualno, biti su novcima ostvarili ono što su oni željeli i to zacrtali kao put i način rješavanja određene problematike. I zato će oni imati našu potporu i na županijskim razinama,
i u parlamentu federacije, a i to ćemo naglašavati, znači, na svakim našim javnim mjestima. Vi ste imali ovih nekoliko, rekli smo, već sastanaka s raznim političkim opcijama i s političarima, odnosno strankama koje participiraju u vlasti, koje su isto tako u oporbi, svi obećavaju da će vam pomoći. Je li ima već nekih stvarno nagovještaja da će vam se pomoći? Ima li pomaka u odnosu na ono razdoblje kada je tek formirana udruga, kada ste krenuli u sve ovo? Najprej pozdrav sve slušalice Javnog Ba. I što se tiče dosadašnjih razgovora i svega, pa mi smo, naša podrška je bila od sviju, malte ne, jedinstvo. I mi imamo još razgovor sutra sa SDA, pa ćemo imati sa SDP-om. I ako budu svi iskreni i dosljedni ovoga, ako podrže naš zakon, mi mislimo da neće biti nikog problema, da ćemo provući i da ćemo se jednom to riješiti BiH kako treba. Evo, ja bih na kraju se osvrnuo još kratko, ako ste voljni, za izjavu vezanu za jučerašnji referendum, jer sigurno se tiče i vas u HSP-u, isto vas, branitelja, referendum za brak koji je prošao za, mislim, u postotku da službeni rezultati već objavljeni 65-35%. Kako ste sve to vidjeli? Evo, čuli smo danas je Hrvatska stranka prava Bosne i Hercegovine oglasila jednim priopćenjem, izrazila zadovoljstvo što je to prošlo tako kako je prošlo. Pa evo, gospodine Jurišić, možete vi osobno svoje neko razmišljanje po tom pitanju? Evo, prije samo od toga da sam dovežem malo na pitanje. Mi smo ovdje svi jedinstveno stavili. Znači da ova sredstva koja se dijeli iz proračuna federacije, koja su pitanje, znači braniteljska populacija, ona su samo nepravedno raspoređena. Uvođenje prava ovih ljudi i ovakvih kojih imaju, taj iznos sredstava se ne bi povećavao. Znači, sredstva koja postoje, one su nepravedno, to je naš zajednički stav, oni su nepravedno, znači, raspoređeni. Znači, tu postoje nepravda oko raspoređa sredstava, prevelike razlike i možda nekih ima ne baš mali broj tamo koji primaju značajna sredstva, a ne bi trebali primati po toj osnovi, jer možda po nekoj drugoj, možda neka manja, tako da se proračun koji je sada već otprilike namijenjen, to je 330 miliona kvadratnih maraka za ove braniteljske populaciju, da se on ne bi probijao taj iznos, jer samo bi eventualno bio pravedni raspoređen. I mi ćemo oko toga imati sigurno i diskusija i rasprava i u tom pogledu. A ovaj dio što ste nas pitali, ovdje kad je pitanje, referendumsko pitanje koje je organizirao Sabor Republike Hrvatske, i drago mi je da je ovaj referendum uspio. Mi smo ga podržavali, mi smo pozivali svakom ovoj javnoj izjavi i intervju svakog našeg dužnosnika, znači da se ljudi odazovu na ovaj referendum, da glasaju za brak kao zajednicu muškarca i ženske. U biti to su i vrijednosti, temeljne vrijednosti Hrvatske stranke prava i temeljna načela. I kad se vas neko pita koja je razlika između ljevice i desnice, evo, to je razlika između ljevice i desnice, vidjeli ste koliko lijevih stranaka na koji način želi ostvarivati. Mi ne niječemo prava svim onima koji žele nešto drugačije živjeti, jel? Ali brak je svetinja i prema tome to je za nas u Hrvatskoj stranci prava. Ja osobno sam sinoć negdje oko 18 sati izišao na taj referendum sa svojom obitelji, pokazao, znači, s obitelji, i poveo sam i djevojčicu Miju tamo koja nema pravo glasa, ali da pokaže meni da je obitelj ta koju treba podržati. I uglasio sam se već jednim priopćenjem i ja se zahvaljujem, evo, u ime svoje i Hrvatske stranke prava svim Hrvatima koji su ovog puta pokazali da su jedinstveni. I u takvim jednim stvarima možemo napraviti krupna stvar. I drago me da je ovolika razlika da svi ovi koji su gurali sve ove udruge, koje su gurali nam ove pošasti koje ne pripadaju ni našem svjetonazoru kršćanskom, ni našoj kulturi, ni našoj tradiciji, jer smatram da su ovo vrijednosti koje Hrvatska može unijeti u Evropsku uniju. Bar tako je bilo priče kad smo pričali, znači, ono pred unijsko vrijeme, jer, znači, da Hrvatska može obogatiti Evropsku uniju sa svojim vrijednostima. Ja mislim da je unošenjem u Ustavu
ove rečenice koja je prošla jučer na referendumu, da je to vrijednost koja je Hrvatska unijela u Europsku uniju i pokazala jeli, kako se treba živjeti. Zbog toga smo jako sretni i jako zadovoljni. Da, evo može i gospodin Grbalac isto pitanje. S vaše strane, braniteljska populacija, kako je doživjela referendum? Naravno, ima tu sigurno i onih koji nisu bili za, koji su bili protiv, ali evo, ne znam, što se tiče vaše udruge, jeste li imali neki zajednički stav po tom pitanju i što nam možete reći? Pa nismo mi o tom razgovarali, da smo da zauzmemo nekakav stav, ja mogu reći svoj stav, pa mislim da, to je moje mišljenje, da velika većina ljudi tako misli da je ovo što je prošlo u Hrvatskoj, da je to dobro, jer mi mislimo da ljudi trebaju, da je jednostavno za mene pojmio drugačije, da je brak muškarca i žene, to je za mene brak, ja ne negiram nekom drugomu njegovu orijentaciju i njegovo pravo na njegov život, ali moja tradicija, moje sve potiče od takvih stavova. Ja se jednostavno vidim u tom, ja to podržavam i to mi je drago, sve bi me drugo bilo strano. Da. Ništa, evo još jednom hvala i vama gospodine Jurišić na svemu ovome, a vama iz udruge Zaboravljeni branitelji želimo puno sreće u daljem radu, djelovanju i da što prije ostvarite ova svoja, pa bar ta minimalna prava, kao što gospodin Jurišić reče, ako ništa za početak, to zdravstveno da imate, a onda naravno i sve ostalo što vas, kao i ostale branitelje koji su se stvarno borili, koji su bili na terenu, koji nisu ono što kažemo lažnjaci, nego stvarni hrvatski branitelji i ne samo hrvatski, jer evo kao što ste rekli, kod vas već ima dosta članova i iz bošnjačkog dijela federacije, pa vam želimo u svakom slučaju da što prije ostvarite sva ta svoja prava. Pa evo ja bih samo još rekao da je tu gospodin Bošnjak, da mi nismo neka udruga koja jedno govori, a drugo radi, mi idemo iskreno, pošteno, ićemo tako. Što dovedam se na pitanje, što pitam Krstića, je li bilo pomaka? Pa ne možemo se baš pohvaliti da je bilo nekakva pomaka. Je bilo ovako verbalne podrške, negdje smo primljeni bolje, negdje gore pod navodnici, gore, recimo moram spomenuti HDZ, oni su, gospodine, kad čim smo ušli, rekao imam pojednom vola sata, za vas vremena i tako da su ostali možda. Možda smo malo više ostali, možda smo dobro. Koji uopće bio je spred HDZ-a? Spred HDZ-a mislim da je generalni tajnik. Neki je general iz postavljene, ne znam. Ali eto, mislim, mi se zahvaljujemo i na ti pola sata, samo nek znaju da nas ima dosta. Ako nima branitelj, znači je pola sata, okej, mogu nas ne primiti, mi nećemo nikoga moliti. Ali nećemo ništa ni tajiti, kada nam potpuno kaže, mi ćemo se takvi stavili nić, pa doprem, mislim da ćemo doći do toga. Da, još jednom hvala i sve radi. Hvala vam.